Dobrodošli, dobri ljudi. Ja sam Zvonko Franc, a vi gledate Bijelu kroniku. Emisiju u kojoj je sve dobro. Dobra glazba, dobri ljudi, dobre knjige, a i voditelj je na dobrom putu da možda postane dobar voditelj. Započeli smo ovu Bijelu kroniku sa dobrom glazbom, a sada vam želim predstaviti i ljude koji su vam tu glazbu izveli. Lijepi pozdrav i dobrodošlicu želim Luci Job i Hrvoju Fundi. Najprije Lucija, Job, ti prva predstavi se od kuda si nam stigla, pa će nakon toga ćemo i Hrvoja predstaviti. Pozdrav svima, hvala na pozivu u ovu emisiju. Moje ime je Lucija Job, dolazim iz Višnjice, studiram i živim trenutno u Zagrebu, 5. godina muzikologije na Muzičkoj akademiji. Hrvoje, ti nisi studirao muzičku akademiju, ti si nešto drugo, a dolaziš nam iz Lepoglave. Znači, moje ime je Hrvoje Funda, dolazim iz Lepoglave, a po struci sam stručni specijalist ekonomije, to je specijaliziran za turizam. A trenutno se u životu bavim samo glazbom, tako da. Pa turizam je i glazba, to jedno ide s drugim. A da. Zasigurno si u svome dosadašnjem glazbenom radu baš imao prilike upoznati mnoga mjesta i mnoge ljude. Ali evo, oboje ste vrlo mlade osobe, čuti ćemo po vašem repertoaru vrlo širokih glazbenog opusa. Kako uopće započela ta vaša glazbena priča? Naš duo je počeo, odnosno nas dvoje smo počeli zajedno kao duo svirati prije nekih 3-4 godine. Jako spontano. Dogovorili smo se da ćemo nasnimiti nešto zajedno i tako su krenule svirke i to se sve više razvijalo i eto sada smo svugdje gdje nas zovu. Hrvoje, vi imate i bend. Da. Mislim, imam bend i Lucija ima bend sa mnom, mi nastupamo skupa u bendu. U biti, tu je i počela naša suradnja. Zapravo smo prvo počeli svirati u bendu, tek nakon toga je došla neka ideja da bi možda mogli nastupati kao duo. I eto, tu smo danas. Da, tako. Da. Tu ste danas na Bijeloj kronici. Nema vašeg CD-a ovdje, ali ja se nadam da će i ova emisija pomoći tome da do njega jednoga dana i dođe. Obično bi sad trebao krenuti sa pitanjem što mislite o hrvatskoj glazbi, o narodnjacima, ali ovo je Bijela kronika, pa nećemo o tome, nego ćemo o vašim glazbenim uzorima. Ko su oni, kakvu glazbu volite, preferirate i nekako gdje, kad sam već spomenuo CD, gdje vidite sebe danas sutra, kakav biste vi voljeli CD snimiti? Pa ja bi svakako volio snimiti nešto ne po današnjim standardima, nešto što je možda bolje retro. Vjerujem da se Lucija slaže sa mnom, tako da, barem što se tiče našeg zajedničkog CD-a. A što se tiče mojih uzora, od uvijek sve vodi u prošlost, u neku muziku koja je bila prije. Od roka, bluza, džeza i takvih stvari koje se nažalost danas sve rijeđe i rijeđe čuju. Ti, Lucija, jednom sam te slušao kada si izvodila Janis Joplin, pa nije to baš ta glazba za današnje vrijeme. Ili još uvijek ima? Kakve su reakcije? Vi često nastupate kao duo. Kako reagiraju, evo, da razbijemo tu predrasudu, da današnji mladi ne prepoznaju kvalitetnu glazbu i da ne mogu uživati i opustiti se uz dobre, stare klasike? Reakcije su uvijek iznenađujuće, dobre i ljudi se uvijek jako lijepo i provode i imaju jako lijepe reakcije, dolaze do nas, pričaju s nama, uvijek su oduševljeni i to nam je uvijek jako drago vidjeti da na neki način približavamo glazbu koja je možda u nekim krugovima zaboravljena, recimo to tako. Drago nam je evo da to izvodimo i da su ljudi uvijek jako otvorenih ruku prema tome. Pogotovo mlađi naraštaj isto. Nije baš da mladi slušaju sve što im je servirano danas. Uvijek ima ljudi koji su upoznati s glazbom i koji još uvijek vole i jednostavno uživaju u njoj kao i mi. Ne? Da, izvodili smo i pred mlađom publikom pa do najstarijih naraštaja i stvarno svi su uvijek je bilo gušt izvoditi. Ajmo vas sada ponovno čuti kako svirate i pjevate, a vi, drage gledateljice i gledatelji, slobodno i zaplešite.